Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Zahvaljujući inovativnoj mobilnoj aplikaciji Cro360, Lipik je postao prvi potpuno virtualizirani grad u Hrvatskoj. Hvale vrijedan projekt uspješno je realiziran u suradnji grada Lipika i zagrebačke tvrtke Bounty, a cilj mu je svim turistima realno prikazati sve prirodne potencijale i kulturne znamenitosti te doprinijeti razvoju turizma u gradu. Grad Lipik to je prvi prepoznao i prihvatio suradnju s tvrtkom Bounty iz Zagreba. Dakle, Lipik već rečeno ide u jednom pravcu da se vrati na destinaciju bisera kontinentalnog turizma. Dakle, koristeći i ove nove tehnologije koje zaista mogu pružiti svašta u marketingu, privući turiste, pokazati im u pravom svjetlu ono što se nudi. Bitno je napomenuti da je to zaista prva virtualna šetnja gradom u Republici Hrvatskoj. U ovoj prvoj fazi vidljivo je ona turistička infrastruktura, turistička ponuda, dakle kulturna baština od naših jezera, od naše ergele, naših vila, naših toplica, dakle ponuda kafića, smještaja, a u drugoj fazi ovo je bitno i rečeno da se ova aplikacija može nadograđivati. Dakle, očekujemo sad da će i naši poduzetnici, svi koji se bave turizmom, se priključiti i da će koristiti ove usluge i onda ćemo dobiti u stvari kompletnu ponudu onoga kak je zamišljena ta virtualna šetnja. Na konferenciji za medije nezavisna gradska vijećnica Slavica Lemajić iznijela je poražavajuće podatke za grad Slavonski Brod. Prema novim podacima Instituta za javne financije, po ostvarenim izvornim proračunskim prihodima po stanovniku, naš grad je i u 2016. godini zauzeo posljednje mjesto među 25 velikih gradova u Hrvatskoj. Iza Vukovara drugi je najnerazvijeniji veliki grad. U posljednja tri mjeseca 2017. godine u Slavonskom Brodu ugašena su 822 radna mjesta, dok se u Varaždinu u istom tom periodu broj zaposlenih povećao za 214 osoba. Od početka 2011. pa do kraja 2016. odselilo se gotovo 7000 građana. U Slavonskom Brodu, umjesto da birači kažnjavaju loše političare, imamo situaciju da loši političari kažnjavaju birače. Iz recesijske katastrofe nisu izvučene nikakve pouke. Unatoč ovim alarmantnim podacima, grad Slavonski Brod nastavlja s nerazvojnom populističkom politikom koja nas je i dovela u današnju tešku situaciju. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća, gradonačelnikova vladajuća većina, bez ikakvog objašnjenja, odbacila je amandmane na gradski proračun koje smo kolegica Karmen Dizdar-Grgurević i ja tražile smo u stvari 3 milijuna kuna za poticanje razvoja brodskog gospodarstva i tražili smo još 350 tisuća kuna za provedbu akcijskog plana za traženje i privlačenje investitora u grad Slavonski Brod. Kao gradska vijećnica dužna sam upozoriti građane da gradska vlast apsolutno ništa ne poduzima da pokrene gospodarstvo. Osobe starije životne dobi često su meta prevaranata, posebice one osobe koje žive same. Prevaranti iskorištavaju njihovo povjerenje, dobronamjernost i nepažnju, te na razne načine nastoje dobiti novac od naivnih staraca. Kako bi građane osvijestila o ovom problemu, policija je izvijestila o nekoliko načina koje prevaranti koriste. Policijski službenici Policijske uprave Brodsko-posavske u budućem razdoblju će organizirati radionice sa udrugama umirovljenika na području županije, te educirati ne samo osobe starije životne dobi, već i ostale građane kako se zaštititi od prevaranata. Inače vrebaju uglavnom osobe starije životne dobi, premda nisu isključeni i drugi građani. Provjeravaju da li su te osobe same putem telefona, nazivaju ih, predstavljaju se kao djelatnici mirovinskog, zdravstvenog, kao djelatnici porezne uprave, banke, odnosno policije. Naglasila bih i to da oni vrlo dobro paze kada kontaktiraju, kako ulaze, kada ulaze, koga kontaktiraju prilikom ulaska u obiteljske domove. U utakmici 11. kola Lige Slavonije i Baranje mlađi kadeti Slavonskog Broda 1946 izvukli su pobjedu protiv Vinkovaca.
Tu istu ekipu mladi Brođani dobili su na gostovanju sa 40 razlike. Međutim, uzvratu je na parketu dvorane bilo 70-65 za domaći sastav. Utakmica je sve do četvrte minute prije kraja bila otvorena, te su u tom periodu mlađi kadeti Slavonskog Broda imali više preciznosti, snage i koncentracije za pobjedu. Kod domaćih je Karlo Nužda ubacio 17, a Leon Šljivarić i Roko Lukenda svaki po 14 koševa. Nešto se dešava, igru definitivno nemamo. Znači, igra je negdje nestala, zagubila se, njihov pristup, energija prema utakmici koja treba biti maksimalna. Danas su Vinkovci, po meni da su dobili, bilo bi definitivno zasluženo, jer ljudi su došli, oni su nas željeli pobijediti. A mi to nismo. Nama se desilo, evo, ja mogu reći da nama se desila ova pobjeda. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab, najviša dnevna temperatura uglavnom između 10 i 15 Celzijevi stupnjeva. Bile su ovo vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.